91. 4 miliona 750 tisuća. 2021. 3 miliona 870 tisuća. Nas je u 35 godina nas je u Hrvatskoj skoro milijun manje. Eto. I neko će reći to je zato što se otišlo u Njemačku. Ljudi, u Njemačku se ide od kada je Njemačka. Njemačka služi zato da u nju odeš. Krenulo se ići u Njemačku 60-ih i 70-ih godina. Moj čača je išao 70. Moj čača je 71. bio u Njemačkoj. Pa je li pada broj stanovnika 71. 75. Nije, jer su ovi iz Njemačke vraćali kući metnut ga. Vodila se ljubav, ljudi se seksali. A danas? Ne žene se, ganjaju karijeru. Ona radi u pekari, on vozi kamion. Jebena karijera, pa ti to ne možeš vjerovat. To kad se kući donese 1560 eura, ne znaju kud s parama. To ti je to. Znači, što je društvo razvijenije, to je broj djece manje. A znaš zašto? Što je društvo razvijenije? Jednu sreću, pravu sreću u obitelji čini kad se parkira novi Passat. Kad ti pogledaš te 19-colne felge, aluminijske naravno, guma 245, 45, 15. Pa jel ima veće sreće u obitelji? U obitelji muž i žena, nema djeteta. Taj Passat, to blago, to. To je ono što sam ti rekao, da mladi ljudi danas su toliko izbombardirani da je dijete zadnja točka na koju će pogledati. Dok auti, kompjuteri, posao, ovo, ono. Danas imaš i poslova kojih prije nisi imao.